kratkog igrokaza Krunidba Stjepana Tomaševića, posljednjeg bosanskog kralja. Igrokaz su djeca zajedno sastavljala, a ideja istog je izabrana od strane mladog gospodina Dine Mustagića, člana kreativne radionice u Omladinskom centru. Igrokaz je sam čin krunidbe koja traje 5 do 7 minuta. Poslije igrokaza djeca ostaju na kreativnoj radionici, a roditelji naravno odlazi. A sada bih vas zamolio u ime Ene Dizdar, Sebastijana Zuhtije i moje ime da isučite mobitel, pa onda možemo početi. Dobrodošli u našu crkvu Svete Marije u Jajcu, gdje smo se okupili kako bi obavili svečanu krunidbu našeg novog vladara. S ovom vlašću koju preuzima od svog oca, on će se obavezati da će se brinuti o običnom puku, čuvati zemlju od Osmanlija. Stoga ćemo u ovom trenutku pristupiti činu krunidbe Stjepana Tomaševića. Hoćete li biti pravedan vladar prema svim pukom? Tako mi pomogao Bog, bit ću pravedan vladar prema cijelim pukom svom. Hoćete li biti izdajca svog puka i kraljevne zbog koristi? Neću biti izdajca svog puka i kraljevne zbog koristi. Hoćete li pružiti otpor neprijateljima vašeg kraljevstva? Pružit ću otpor svakom neprijatelju koji bude htio ugroziti život mog puka u kraljevstvu. Dragi građani, dobili smo novog kralja Stjepana Tomaševića i zato mu pružimo podršku aplauzom. Sada će se naš novi kralj Stjepan Tomašević potpisati povelju da će se obavezati za očuvanje kraljevine. Poslušajmo govor kralja Stjepana Tomaševića. Zahvaljujem se papinim izaslanicima koji su prešli veliki put da bi mene krunsali. Obećavam da ću štititi kraljevinu tokom cijelog života svog. Obećajem da ću povećati broj vitezova i konjenika i svih postrojbi koje će štititi naše kraljevstvo. Također hvala i vladarima koji su došli na moje krunisanje. Živjela kraljevina! Živio kralj! Živio kralj! Živio kralj! Dragi roditelji, hvala vam što ste došli na naš mali igrokaz. Sa ovim igrokazom želimo pokazati ljubav prema povijesti našeg prelijepog grada Jajca. Svi smo se zajedno trudili da sastavimo tekst i da odigramo zadane uloge u igrokazu. Nadamo se da ste uživali u igrokazu krunidbe Stjepana Tomaševića. Hvala. U ovom našem kratkom igrokazu sudjelovali su Dino,